Sanjala sam da me na tavanu žive divlji konji. No dobro, ako ćemo gledati iz svemira, moj život je samo jedna tužna epizoda. Moja prijateljica je dobila Nobelovu nagradu jer je izmislila da slobodno vrijeme teče sporije, a radno vrijeme brže. Sama je izmislila formulu. Nije koristila nikakve droge. Naravno, živi u Švedskoj. Htjeli su me otjerati iz zgrade jer pušim. Mama je objašnjavala djeci da sam loša osoba jer mi se dimi iz usta. Bilo me sram, jad i muka. Ali dobro, pomalo sam se osjećala i posebno. Jer izgledam ko sam vrag. Nešto su popravljali i stepenice su se raspadale. Nitko mi nije od zdravlja. Sve sam tiše sebi mrmljala u brat. Nakon jedne stanice vlakom, silazim u prirodu. Dolazim do rijeke. Ne znam gdje sam točno, ali tome se i ne tiče. To bi trebao biti neki podstanarski stan. Ama daj, nema šanse da ga nađem. Izgubila sam se. Baš dobro, izgleda da dolazi cirkus. Mislila sam da ću plaćati račun, kuhati, pospremati, spavati, ići na posao, ali sve to zapravo uopće nije normalno i daj ajde, pa to nije moj život. Znam, napravit ću ljestve, popeti se na tavan. Mačak koji sjedi pored rijeke, tako je lijep da me boli kad ga gledam. Šapice na očima, skriva se od sunca. Sanjala sam da ću umrijeti za tjedan dana. On je stajao među hrpom neopeglanog veša i rekao mi nešto pokvareno. Gospođa u velikoj vili ne zna gdje bi presadila cvijeće. Nema mjesta! Kaže mi. A pa kako nema? Ma nema! Mrtvi štakori padali su joj stavana. Trčala sam, trčala i trčala. Skoro sam došla do muškarca svojih snova. Ali onda sam odustala. Živi predaleko. I ako ovako nastavim trčati, pa umrijeću i za manje od jedan dan. Ma neka. Bolje da je živ. Pa makar i bez ljubavi. A uvijek mogu slušati muziku. Čak i kad ugase sav glas. U glavi mi je. U srcu.